potpisao mi jebo majku. Bilo je sad bio jako kad sam bio na partiju kad ovi vlasnici iz Karlovića posmrtili prijatelji koje pozdravljamo. Kako se zove netko ovaj? Ne reći to. Brijezanja. Brijezanja, netko Smajić, go je godni. Fahirović. Evo vam protivnika od ozgo, gledajte kako letio. Braća Zahirović. Strahovito i dobro je netko. Dobro je netko, nek je došao do borbi. Žuja je braća Zahirović. Ali šta? Gdje je načelnik? Ja. Žuja, braća Zahirović. Briza, netko Smajić. Negdje sam u prolazu vidio potpadova mjesta Rusije, gdje je ovaj gospodina Fajka Kovača, a tu je negdje i načelnik, njegov prijatelj. Netko ide uz vrlo. Netko uz bika. Vajra je ove godine 6. augusta pravi spektakl u Kutanji. I Vikovac kod Jesije Papovića, četvrta. Ima dole sva ograda. Kiki, I'm sorry, Kiki.